može me zalijepiti za što? Tako je strašno da ne može zalijepiti za metal! Može me zalijepiti za plastiku. Može me zalijepiti za staklo. A može me zalijepiti i za drvo. Tako brzo, tako snažno. Loctite super ljepilo. Gledaj ovo. Gledam. Ona je tu. A bio je ribe. Neka ga džava noć. On. Dosta istraja. 53 godine. A ispred njihov jedov. Ja sam se s njim naučio. A isto će mi faliti. Mene neće. Nakon 53 godine uporabe u Hrvatskoj će postupno po regijama prestati emitiranje analognog TV signala. 20. srpnja Karlovačka i Ličko-senjska županija prelaze na digitalni prijam TV signala. Ukoliko gledatelji s ovog područja do tada ne nabave i ugrade digitalni prijamnik, neće biti u mogućnosti pratiti TV program. Ne dopustite da vam se to dogodi. Požurite, nabavite potrebnu opremu i postanite dio digitalnog doba. Vlada Republike Hrvatske. Komu da pokoj? Loctite super ljepilo do super kose. Kupite bilo koje Loctite super ljepilo i sudjelujte u SMS nagradnoj igri. Max Factor predstavlja novo Vibrant Curve Effect sjajilo za usne. Jedinstvena čestica savršeno prati oblik usana. Nanosi upravo onoliko sjajila koliko je potrebno za senzualan izgled i pune seksi usne. Novo Vibrant Curve Effect sjajilo za usne. Max Factor. Zaboravite sve što ste ikad probali. Ovaj novi Tornado. Tornado. Twisted only. Zamislite blag dodir latica cvijeća, jer od sada svaki uložak Naturela vašoj koži donosi upravo takav nježan dodir. Novi cvjetni dizajn i umirujući kremasti balzam na bazi kamilice. Procvjetajte uz novu Naturelu. Osjetite prirodu, osjetite nježnost. Kupite dnevne uloške Naturela od sada po odličnoj cijeni. Osvijedi se novim okusima Oranžne Gorane. Izli ime i osvoji 50.000 kuna. Više informacija potraži u svom omiljenom kafiću i na www.jamnica.hr. Wow, njezina sjajna boja je puna prekrasnih osjeja. A moja? Neka vaša kosa zablista s novim palete Color & Gloss, nježno bez amonijaka. Formula s voćnim mirisom i uljem oraha makadamije daje sjajnu boju. Tako blistava, moje boje za kosu bez amonijaka. Nove palete Color & Gloss. Švatskov, profesionalan njega kosa za vas. RTL, televizija i prosilo vam s ponosom predstava. Nađete svoju formulu za zdrav život i svakodnevno uživate u hrani i vlastitom tijelu. Zdrava i fit u prodaji na svim kioscima Tiska i Slobodne Dalmacije u Tisak Medija centrima i u svim Profilovim knjižarama po promotivnoj cijeni od 99 kuna. Slaže se za Here's you. Uživaj u super VIP minetu uz dodatne kune. Pošalji SMS sadržaj. Well, you're right. Nešto svježe i lagano. Kinder Milš